Bok, Pokojo! Bok! O, što to imaš u ruci? Fotoaparat! O, kako lijepi fotoaparat! Kako divno! Što još možeš fotografirati s njime? Sigurno postoji još nešto što možeš fotografirati. Znači, našao si nešto. Zna li netko od vas što će Pokojo fotografirati? Jabuku! Da, jabuku. I bit će to jako lijepa fotografija jabuke. Jabuka! Fotoaparat? Imaš pravo, Pokojo. Fotoaparata više nema. Pitam se što mu se moglo dogoditi. Fotografija! Vidi, Pokojo, to je fotografija ružičastog stopala. Mislim da je onaj koji je uzeo fotoaparat ostavio trag. Igra s nama neku igru. Ako pogodimo tko je ovo fotografirao, znaćemo tko je uzeo fotoaparat. Pokojo, pitam se čije je to ružičasto stopalo? Lula! Evo je! Bok, Lula! Dobar pas! Pokojo, je li to stopalo sa slike? Što vi ostali mislite? Je li to isto stopalo? Nije! I ja mislim da nije. Baš tajanstveno. Pokojo, vidi ovo, još jedna fotografija. Postaje sve zanimljivije. Kotači! Da, to su kotači, ali pitam se tko? Pato! Imaš pravo, Pokojo. Pato se vozi na svom skejtu. Kotači? Što misliš, Pokojo? Jesu li to isti kotači? A što vi mislite? Jesu li isti? Ne, nisu isti. Ojoj, znači Lula nema fotoaparat, a nema ga ni Pato. Torba. Plava torba. Naravno. I sjećam se da sam već negdje vidio jednu plavu torbu sličnu ovoj. Pokojo, možeš li se ti prisjetiti tko bi imao ovakvu plavu torbu? Nemoj odustati, Pokojo. Ako ponovno pogledamo slike, možda nešto otkrijemo. Da vidimo. Ružičasto stopalo, romobil i plava torba. Koga znamo da ima ružičasto stopalo, da vozi romobil i ima plavu torbu? Možete li pomoći Pokoju? Što mislite, koji od njegovih prijatelja ima fotoaparat? Eli! Eli! Mislim da si u pravu, Pokojo.
Mislim da nam je Eli ostavila ove tragove i da ona ima fotoaparat. Hoćemo li ju potražiti? Eli! Hurra za pokoja! Otkrio si kod koga je fotoaparat. Bravo! Pokojo, Eli se samo igrala. O, zajednička fotografija, koja izvrsna ideja. Nasmiješite se. To se zove fotografija. Bok, vidimo se uskoro.